Još te molimo za milost, život, mir, zdravlje.
sami sebi za mnom. Vjerujem Gospodu ispovjedanosti, zaista Hristu, Sin Boga živoga, koji si došao u svijet grešnih te spasu, u koji sam prvi ja. Još vjerujem da vas vam češće odbjelo, to je vas sama časna krv tvoja, toga ti sam molim, pomiluj me, oprosti mi sa rješenja moja, potmišna, nekosmišna učinjena reč, da vam sve sve nesmetno. Da dostoji me da se nasudim od pričasnim prečnim danima na kojim vam poštenje rekao i na život veći. Primi me danas, Sine Boži, za pričasnih bevenja večere tvoje, neću kako mi kažem neprijateljima koji nakon sa ljubavio da već kao razbojnik ispovijedam te po meni, Gospodin, zato pomoć. Neka mi učešćivanje svetim danima kojim Gospode ne bude nasudio na osnovu već da ih cijeljeni duše i to tijela. Svak da sada uvijek i u vekove vekova.
Gospode Bože naš, ovo ti prinosimo u slavu i čašku, spenje presvete Bogorodice, čiji molitvama primi blagi žrtvu na nebesni umnik tvoj žrtveni. Amen. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, slavne sada umnik u veku, da je dobar namen. U slavu i čašku, spenje presvete Bogorodice, prinosimo ti Bože žrtvu, čiji molitvama primi blagi nad nebesni i umnik tvoj žrtveni. Thank you.
samo za ovo selo, za ovaj hram, nego za vas celu crkvu Hristovu. Jer ako se sjetimo hijerarhije nekih praznika u našoj crkvi, znamo da su na prvom mjestu gospodnji praznici, praznici koji su posvećeni Gospodu Isusu Hristu, a odmah iza tih praznika dolaze praznici koji su posvećeni Presvetoj Bogorodici. Ako je praznik rođenja Presvete Bogorodice, da kažemo po nekoj kronologiji, prvi praznik nje koji je njoj posvećen, onda je sigurno praznik uspenja Presvete Bogorodice. U tome krugu bogorodičnih praznika taj posljednji praznik. Jer današnji sveti praznik koji naša Sveta Crkva proslavlja jeste uspomena na onaj dan kada je Presveta Djeva Marija predstavila se i završila, odnosno skončala svoj ovozemaljski život. Iz Svetog pisma najbolje vidimo i najbolje možemo da nađemo utjehu za svaki trenutak u svome životu, najbolji savjest za sve nedoumice u našem životu. Tako, ako sagledavamo odnos djece i roditelja u sadašnjem svijetu, koji je mnogo težak postao, jer mnogi bi drugi da nameću svoje uplitanje, svoje vaspitanje djece koji treba sami da odgajamo na svoje savjesti i po zapovijestima Božim, što nam je dano, kao što su nas, naši roditelji, odgajali. A mi treba uvijek da imamo uzor, treba da uvijek imamo Krista i Svetog pisma, kako i na koji način da budemo i roditelji, kako i na koji način da budemo djeca. Ako se sjetimo samo onih posljednjih dana Kristovog života, ne posljednjih dana, nego posljednjih trenutaka njegovog života ovdje na zemlji, kada je on pre 2000, skoro 2000 godina razapet na Golgoti u Jerusalimu, da su njegove, jedne od posljednjih riječi njegovih bile su da je predao svoju presvetu majku, svetu djevu Mariju, svome najbližem učeniku Jovanu Bogoslovu, svetom apostolu i evanđelistu, rekavši riječima: Sine, evo ti majke, na njoj se obratavši riječima: Majko, evo ti sina. Na taj način je Gospod Isus Hristos svoju presvetu majku, svetu Bogorodicu, ostavio na brigu svetome Jovanu. Čak i u tim najtežim mukama, jer kažu ljudi, antropolozi koji su izučavali sve moguće najsvirepija ubistva ljudi, da je jedno od najtežih to skončanje na krstu, kada su razapinjani u to vrijeme ljudi i taj način smrti kako je on skončao svoj ovozemaljski život. Ali pored svih patnji, muka, bolova, on je ipak tada sjetio se, znači, da mora da nađe nekome kome će ostaviti brigu u svojoj presvetnoj majici, Nečistoj Bogorodici. I tu brigu je zaista preuzeo sveti Jovan Bogoslov, kod koga je ona bila stalno sve vrijeme ovozemaljskog života svoga. I molila se stalno svome sinu, jedinorodnome Gospodu Isusu Hristu, da je uzme što pre, da se prestavi, da napusti ovozemaljski život, da bi zajedno u večnosti živjela sa njim i sa svetima njegovim. I posle mnogo godina njenog ovozemaljskog života, mnogo molitvi upućeni, zaista jednoga dana javio je se sveti arhangel Gavrilo, kao i mnogo godina prije, kad je rekao da će roditi Krista, ovog puta je reče da su utišene njene molitve i da će za tri dana da se upokoji. Ona tada u molitvi zamahne Bogu da bi htjede da se oprosti sa najbližim učenicima Kristovim, sa svetim apostolima koji su bili razišnice po cijelom svijetu, da propovijedaju evanđelje i nauku Kristovu, i oni čudesnim načinom beku na oblacima doneti u Jerusalim, odnosno u Sion, gdje se ona molila Bogu, gdje je bila kod svetog Jovana Bogoslova, i oprostiše se sa njom, i posle čega ona skonča. Oni su njeno sveto tijelo položili u sanduk i preneli u grob, gdje su počivali njeni roditelji Joakim i Ana. No međutim, sveto predanje nas uči i svetoči nam da je, kada su otišli oni, pošto nisu svi apostoli bili, kada nije bilo svetog apostola Tome, kada je on otišao da se pokloni njenome grobu tamo, i otvorili su grob, vidjeli su da je grob prazan, jer njeno tijelo je bilo čudesno vazneseno na nebo. Zbog toga i današnji praznik zove se vaznesenje Presvete Bogorodice, jer ona nije skončala kao drugi smrtnici ovozemaljski, skončala jeste, ali njeno tijelo nije ostalo u zemlji da leži, nego je blagodaće njenog sina, Bogočovjeka i Mesije i Spasitelja Isusa Krista, bilo vazneto na nebo. No međutim, koliko je poštovanje Svete Djeve Marije u našem narodu i koliko je molitveno uporište svima nama koji joj se molitveno obraćamo, znamo
Pa im ne samo da je ona često puta pribegavala i bila pomoćnica u molitvama, nevoljima, ljudima, pojedincima i narodu, nego čak i pojedini delovi njene odeće koje je nosila za vrijeme ovog zemaljskog života, bili su čudesni i čudotvori. Tako, to je jedan primjer. Ja sam ove godine imao tu sreću, da budem par dana na Svetoj Gori, kad smo bili u jednom manastiru, u Vatopedu na Svetoj Gori, u njemu se čuva pojas Presvete Bogorodice, koji je čudesan i čudotvoran. I svi vjerni koji budu tamo, koji dođu tamo, dobiju po jedno bače osvećenog platna, koji je osvećena na tome pojasu Presvete Bogorodice. Vjeruje se sa razlogom da svi oni vjernici, bračni parovi koji ne mogu da imaju djece, kada molitveno mole se na tim pojasom, na tim platnom Presvete Bogorodice, da bi Gospod blagoslovi potomstvom i ženima i djecima, djeci koju dobiju poslati i molitve koje su upućene. A da bi bile molitve upućene nama, da bi bile molitve koje mi upućujemo uslišene od Boga, mi treba da se sjetimo današnjega svetoga evanđelja, gdje Gospod Isus Hristos kaže na kraju evanđelja, ako imaš, kaže, vjere kao crno brušina, to je jedna mala sjemenka, onda ćeš reći, kaže, pa nije ovo, idi tamo, ili kaže, odi ovamo i znači da predi. Naš narod je to lijepo u poslovici parafrazirao, kaže, jaka mjera, planine pomjena. Što je zaista tačno, jer blagodat Božja uvijek je oko nas, uvijek djeluje, samo da li će da bude učinkovita na svakom od nas, zavisi od naše vjere, zavisi od iskrenosti naših molitvi, zavisi koliko mi vjerujemo da će biti uslišani. Ima jedna priča koju sam ponavljao više puta u besjedama, gdje kaže da je narod jednog sela, kada je došla suša, pa su njive počele, znači od te suše, da presako su bez vode, nije bilo drugo vode, usjeli žitarice, sve drugo počelo je da propada, da gori od velike žege, velike vrućine. I ljudi su pribjegavali svemu i nije bilo kiše, znači nadali se i onda se sjetili da odu do sveštenika svoga, da on pročita molitve za blago potemlje, za kišu koje postoje, znači u molitvenom pravilu naše crkve. I otišao je sveštenik sa tim ljudima na polja, na livade, gdje su oni prinijeli molitvu. I zaista, kaže, posle tih molitvi nego se nam oblačilo, kiša je pala, do sada žeku zemlju natopila i vratila je život u tim usjevima i djelini svemu onome što su ljudi sijali i samome narodu iz tog tada. A opet, iz jednog sela, pored toga, u blizini, gdje isto tako bila suša vladala, gdje je bilo kiše, ljudi su čuli za to čudo koje se desilo. I otišli su i oni kod istoga sveštenika sa istom molbom. Izašao je taj sveštenik opet na livadu da se moli Bogu da prinose molitve. I posle svih istih molitvi prineseni, ništa se nije desilo. Nije pala ni kap kiše. I onda narod, kao sam narod, počeo onako da prigovara, da guđa, da kaže svešteniku da je negdje pogriješio, da nije uradio kako treba, da nije pročitao molitve. No međutim, tada im je sveštenik odgovorio, kaže, ljudi, molitve smo iste prinije, ali nije, kaže, do molitve i do mene samoga, nego do vjere vaše. Oni ljudi iz prvoga sela, kada su me zvali, kad smo pošli, kaže, na livade, oni su ponijeli kišobrane za sobom. Žarko vjerujući da će kiša da padne, pored tolike služe. A vi ste, kaže, reda radi onako, ajde, oni su, pa idemo i mi. Kaže, ne možete očekivati ako pro forme nešto radite, ako ne radite u duše, iskreno, ne možete očekivati čuda. Zaista i mi, samo ako nešto iz duše želimo, molimo se, tražimo, očekujemo od Boga, a vjerujemo da će Bog da nam usliši, onda možemo čuda očekivati. Onda se možemo čudima nadati i onda možemo vjerovati da će Gospod uslišiti naše molitve. Samo na taj način, kako kaže Hristos, ako imamo toliko zrne vjere kao zrno dorušićina, moći ćemo, znači, da planine pomjeramo vjerom i riječu svoju. Neka je srećan i Bogom blagosloven današnji veliki praznik, srećna hramovna slava svima nama, prvenstveno našem narodu iz Vojvodine ovdje, a onda i svemu narodu koji se skuplja u ovom svetini, u ovoj svetini prinosi svoje molitve, dijeli svoje tuge sa Gospodom, i isto tako i svoje radosti, jer kad druge podijelimo sa Bogom, ona će biti umanjena, olakšana, a radost će nam biti umnožena kada se Gospodom dijeli. Neka Gospod uslišti sve naše molitve, podari mira, radosti, sreće u srce, u duša svih vas i neka podari pokoj svima našim članovima, naše zajednice, naše parohije, skončalim i preminulim u blagovestivoj veri. Neka je sretno Bogom blagosloveno
i neka nastavi se i onako kako doliči dostojanstveno i prilično današnjem prazniku, današnjem događaju ovdje, da kažem to veselo narodno okupljanje oko naše crkve. Nemojte se razilaziti, nigdje od svoje crkve cijeli dan budite, možete se graditi, pojesti, popiti ovdje, ali da sve bude dostojanstveno, da svojom riječu, pogledom ili bilo čim, nikoga ne ožalostimo, nikoga ne uvrijedimo, nego da budemo dobri domaćini, prvenstveno mislim na ljude odavde iz ovih sela, svima ljudima koji dođu ovdje, da se pokažemo dobrim domaćinima, da bismo i mi, kada odemo negdje na stranu, bili lijepo i dostojanstveno primljeni na tim mjestima. Zahvalio bih svima ovdje, vama ovdje, a posebno našoj ekipi sa kamerama ovdje, gospodinu Vršiću koji se, evo njegovim trudom i zalaganjem, slika o molitvenim i bogosluževenim okupljanjima nas ovdje na našoj parokiji, ne samo ovdje u Dragoljku, nego u Klini šire, širi putem interneta, putem tim elektronskih medija, cijelim svijetom, tako da naši ljudi, oni rodom odavde, prvenstveno i po Australiji, po Novom Zelandu, Americi, Kanadi, i po vas jednom svijetu, uže i šire, mogu da vide, znači da nas još imamo ovdje, da se još okupljamo. I ako Bog da, mi budemo se okupljali što češće u Domu Božijem u hramu, ja vjerujem da će Bog blagodati čudom svojim da nas umnoži i da neće dozvoliti da izumremo ovdje, da ostavimo naše svetinje, naša groblja, naše kućne pragove i naše mnoge uspomene sigurno koje je vezane za sve vas, vezane za ove krajeve. Da ćemo živjeti ovdje, nastaviti kao što smo mi i naši pogonci na ovim vodenima. Neka je još jednom srećan i Bogu blagosloven praznik. Ja bih obavijestio sve naše parohijane koji nisu u toku. Mi obnavljamo parohijsku crkvu u našoj Zlini dole, centralnu parohijsku crkvu. Mijenjamo krovište, kamen, crijep i Mariju i obnavljamo unutrašnju stranu. Evo, zahvalio bih gradu Zlini, županici sa Pomorsko-vaškoj ovim putem, jer zahvaljujući sredstvima koja smo od njih dobili, možemo znači da te radove, da realizujemo dole, da izvedemo na vašem prvom centralnom parohijskom hramu. Ja se nadam i vjerujem da će molitvama Presvete Bogorodice koja je zaštitnica našeg hrama u Glini i radovi biti uspješno završeni prije Male Gospodine, tako da vjerujem da će tada doći preosvećenje Vladika Gerasim da služi dole kod nas u Glini i da će se okupiti veliko mnoštvo vjernika u obnovljenoj crkvi koja će, evo, vjerujemo, finim sjajima da za slavu svoju da obasja nas, da će Presveta Bogorodica sve naše molitve koje uputimo u novoobnovljenoj crkvi, da usliši, da pomogne i da nam olakša svaku muku i svaku nedaću ovdje na zemlji. Juče je bio u posjeti našoj parohiji visoko preosvećeni mitropolit zagrebačko-ljubljanski gospodin Porfirije, koji je došao, obišao našu parohiju, našu parohijsku crkvu dole, dijelili se neka mala skromna donacija i pomoć vrijeđena je našim parohijanima koji imaju malu djecu. I ljudi, drugim ljudima, jednoj porodici u malom igraču, znači jedna pomoć je uručena. Ona u jednoj poljoprivrednoj mašini, da bi što lakše, znači, mogli da se nosi sa ovozemaljskim potrebama i svim onim, znači, što nosi savremeni život. Njemu hvala od Gospoda, a on je obećao da to nije samo, da kažemo, jedna iskra, nego obećao je da će i češće i više da dolazi ovdje i da toliko je to mogućnosti naša crkva putem mitropolije, putem naše eparhije, putem naših parohija, da pomaže našim vjernicima onoliko koliko smo u stanju. Mislim, sama crkva i nije u tolikoj materijalnoj situaciji da može pomoći, ali preko crkve ima dosta ljudi koji imaju, da kažem, više nego što im treba tih materijalnih dobara, pa oni putem crkve, znači mi smo samo kao provoznik jedan sveštenik na terenu između tih ljudi koji imaju više i ovoga našeg naroda koji ima pomoć treba. Evo, hvala im od Gospoda i neka im svako njihovo dobročinstvo Gospod uzvrati zdravljem, blagostanjem i svakom drugim dobrom, da ima uvijek dovoljno koliko im treba i da mogu uvijek pružati pomoć onima kojima pomoć potreba. Živi, dragi, živi, blagoslovio. Vi ćete sada prijeći da uzmete slavski kolač i koljivo, a ovdje ću ja da podelim kraftu.